Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Govori vam Dominikanac Frano Prcela. Osim braće Petra i Andrije, u krugu apostola došli su Isusa izbliže nasljedovati i braća Jakov i Ivan. A među dvanaestoricom, dvojica apostola su imali isto ime, Jakov. Jakov Alfejev i Jakov Zebedejev. Odnosno, Jakov mlađi, koji se časti skupa sa svetim Filipom 3. svibnja, i Jakov stariji, čiji blagdan crkva slavi upravo danas. Svatko od nas ima neku svoju poveznicu s imenom današnjeg sveca. bilo da je riječ o nekoj osobi koja nosi njegovo ime ili gradu koji je pod nebeskom zaštitom spomenutog apostola, neke crkve odnosno katedrale posvećene današnjem svecu. Kod velike većine izgleda da je prva asocijacija hodočasnički hod u španjolski grad koji je dobio ime upravo po svetom Jakovu Santiago de Compostela. A kad je riječ o starim hodočasničkim svetištima, puno je vjeričke mašte ugrađeno u pobožnom pučkom narativu prethodnih stoljeća. Kako bismo razbistrili pogled i tako doprli do autentičnog sadržaja slavljenja današnjeg sveca, potrebno nam je vratiti se onome što je poustano. Što nam dakle govore biblijska izvješća? Apostol, sveti Jakov Stariji, rođen je u mjestu Betsaidi na Genezaretskom jezeru od oca ribara Zebedeja i majke Salom. Na više mjesta u Novom Zavijetu se spominje njegova majka kao pobožna žena koja između ostalog pratila Isusa na njegovom križnom putu i jedna od prvih svjedokinja Isusova oskrsnuća. Izgleda je Jakov skupa sa svojim bratom Ivanom, inače i evanđelistom, bio poseban dvojac. Sam Isus im je naime pridijenuo nadimak sinovi groma, zacijelo zbog njihova izražena temperamenta, a vjerojatno i karakter. U prilog tome ide na primjer svetopisamski zapis prema kojemu su njih dvojica, nakon otkazivanja gostoljubivosti Isusu i njegovim učenicima u jednom selu u Samariji, predožili učitelju da se to mjesto odmah kazni. U svakom slučaju Jakov pripada skupa s apostolom Petrom i svojim bratom Ivanom najbližoj skupini Isusovih suradnika, koji su, prema pisanju novozavjetnih pisaca, sudjelovali u posebnim događajima u Isusovu životu i izblizaga ga pratili. Tako je, na primjer, apostol Jakov stari bio svjedokom uskresnuća Jajrove kćeri. Bio je također s Isusom za vrijeme njegova preobraženja na brdu tabor, kao i Gecemanskom vrtu i na Maslijskoj gori u praskozorje Isusove muke i smrti. Današnji svijetac je izgleda imao posebno mjesto u Isusovom životu, stoga je u odlučujućim trenucima Isusova poslanja uz njega. Nakon Isusova uskrsnuća, apostol Jakov stariji preuzima vođenje prve zajednice u Jerusalemu. Prema zapisu u djelima apostolskim, on je prvi od 12 storice apostola koji svoje dosljedno nasledovanje Isusa Krista i navještanje radosne vijesti platio mučeničkom smrću oko 44. godine. Kako bilježi predaja, oko 70. godine njegovi zemni ostaci su doneseni na Brdo Sinaj, a na tom mjestu je sagrađen samostan nazvan njegovim imenom. Kako bi se isti sačuvali pred rušilačkim napadima Saracena u 8. soljeću, njegove su kosti prenešene u Španjolsku i od tada počivaju u gradu nazvanu upravo po njemu. Točnije rečeno, izvjesno vrijeme je njegovo zemno počivalište bilo zaboravljeno, zapušteno i nestalo, ne samo iz praktičnog vjerničkog sjećanja, dok se na čudesan način nije pokazalo jednom pustinjaku i to na takozvani polju zvijezda, što se u lokalnom jeziku naziva kompostela. Otud naziv njegovu današnjem svjetski poznatom horočasničkom stjecištu gradu Santiago de Compostela. A današnji dan je njegov blagdan jer je upravo 25. srpnja 816. godine sagrađena crkva u kojoj su svečano prohranjene njegove relikvije. Sveti Jakov je nacionalni svetac, patron španjolske i zaštitnih horočasnika. U srednjem vijeku je njegov grob bio uz Rim i najvećeg kršćanskog hodočasničko sjecište po čemu može nama danas biti uzor i orijentacija. Poštovani slušatelji, apostol Jakov napušta svoj ribarski posao, slijedi Isusa i postaje ribarom ljudi. Napustio je svoj dosadašnji život i otisnuo se u nepoznato. Iz sigurnosti i predvidivosti krenuo je na put neizvijesnosti zbog većih ideala. Nije samo pošao na neki novi fizički put, nego je želio više promjenu svoga života a s promjenom svakodnevne utabane staze otisnuo se i na unutarnje obraćenje. Čak što više, za svijetog Jakova je njegov obrat i obraćenje bilo tek početak novog života, kao trajni, a ponekad i burni hod. Stoga je mnogima njegovo životno horočašće ko obzorima novog jutra životna inspiracija, pa čak i sam fizički horočasnički hod duhovna obnova. Svjeti Jakov se nije samo odazvao Isusovu pozivu, nego se odlučio i promijeniti, ne samo svojim snagama.